Pozdrav, ja sam Maja i moja strast je kuhanje. Posebno volim tradicionalne recepture i zato smo danas ovdje. Nalazimo se u Osijeku na KVS-ovom polju šećerne repe. U našem mini serijalu kojeg smo nazvali Što su jeli naši stari, želimo vam predstaviti nekoliko tradicionalnih, pomalo zaboravljenih recepata od šećerne repe. U davnoj prošlosti šećernu repu su najčešće koristili kao stočnu hranu, a u nekim siromašnim obiteljima kao i prehrambenu namirnicu. Danas se šećerna repa primarno koristi u industriji za proizvodnju šećera. Ali mi smo vas ovim putem htjeli podsjetiti na njene nutritivne vrijednosti. Odnosno, šećerna repa je bogata vitaminima, mineralima i prirodnim šećerima. Za kraj KVS-ovog serijala Što su jeli naši stari, pripremili smo vam zanimljiv recept s kojim možete obogatiti vaš blagdanski stol. A to je ukusna štrudla od šećerne repe, oraha i svježeg kravljeg sira. Pa idemo kuhati!